Mnogi se pitaju je li bavljenje sportom naporno za djecu i želi li se ona baš uvijek naći na treninzima koji znaju biti naporni i po svim vremenskim uvjetima. Posjetili smo zagrebački teniski klub Viži i to pitali male tenisače koji su imali poruku i za svoje vršnjake. Trener sam u tenis klubu Viži, evo već ovo je treća godina. I dalje sam student kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Trenutno sam, evo, završavam za licencu u biti tečaj, iako sam usmjerio tenis na fakultetu, tako da i to pri kraju. Ovdje u tenis klub Viži je osnovan prije kakvih 10 godina. Predsjednik kluba i naš glavni trener Marko Vižintin ga je osnovao. U biti se baziramo na natjecatelje, s tim da imamo i rekreacijske grupe od 4 pa na više godina. Zovem se Fran Trkaš, idem u drugi razred osnovne škole. Treniram tenis godinu dana, najlakši su mi udarci, a najteže od udarca mi je servis. Htio bi biti tenisač. Moje ime je Laura Vragović, idem u drugi B razred. Tenis treniram oko 2-3 godine. U tenisu sam postigla tako da sam osvojila zelenu skupinu. Volim tenis, pošto je zabavan sport i ja volim ga trenirati i tako. Najljepše mi je bilo kad sam osvojila zelenu skupinu, a najteže mi je bilo kad sam igrala protiv druge na rang listi. To mi je bilo onako. Bok, ja sam Paola Kranđelić. Počela sam trenirati tenis od moje 3. godine i volim igrati tenis. Pa natjecala sam se na puno mjesta, na primjer u Vrbovcu i tako. Osvojila sam zelenu skupinu i brončanu i da. Idem u drugi razred i da, stignem. I tenis i školu. Želja mi je postati tenisačica. Zovem se Lovro Malić i završio sam 4. A razred osnovne škole Josipa Račića. Najveći uspjeh mi je bio kad sam osvojio zlatnu skupinu. Tenis treniram do oko 2-3 godine. Počeo sam ga trenirati zato što su mi i mama i tata prije trenirali tenis, a i zato što obožavam taj sport, pošto mi sportovi sa lopticama jako dobro idu i uživam u tim sportovima kad se mogu nadigravati sa drugim protivnicima. Ove godine me čekaju natjecanja do 12 godina. Moj najdraži igrač je Rafael Nadal, a može ja je doći u prvih 500 na svijetu. Treninzi, ovisno o kvaliteti natjecatelja, pa čak i svaki dan nakon 10. godine, puno je tu individualnih sati, puno grupa, da se djeca što više izmjenjuju između sebe, da imaju što više iskustva. Natjecanja su osim ljeti više manje svaki vikend, što zna biti naporno i za nas trenere, a pogotovo i za klince. Međutim, ako im mi kao treneri osiguramo da oni zavole taj tenis kroz nekakvu igru, onda to njima više nije nekakva obaveza, nego više kao nekakva igra i budu oni sretni s tim. Jedino što roditelji moraju vikendom i po 2 dana izgubiti cijeli vikend, u stvari biti tamo s njima i pratiti njih po turnirima. Eto. Ja se zovem Mara, imam 7 godina. Ja volim tenis zato što ga jako volim učiti i jako ga želim naučiti. Igram se s mojom prijateljicom Dakotom. Najteže mi je forehand. I najdraže mi je greda. Ja se zovem Dakota i imam 7,5. Ja treniram mjesec dana. Ja se najviše volim igrati s Marom i najdraže mi je greda. Ja se zovem Jakov. Treniram tenis već od 9. mjeseca. Najdraže mi je kad udaramo backhand i forehand.
Idem u drugi razred i nemam nikakvog idola u tenisu. Kako prepoznat pa evo, po meni mislim da svako dijete može biti natjecatelj, možda ne vrhunski natjecatelj, ali natjecatelj ukoliko se dovoljno rano i kvalitetno s njima počne raditi na razvoju njihovih motoričkih sposobnosti. Zato baš kažem, što prije dođu djeca u taj tenis, mi razvijamo te motoričke sposobnosti u smjeru toga da oni kasnije mogu se natjecati s drugom djecom. Možda, znači, jedan od 100 će uspjeti, ali njima to može biti pozitivno iskustvo kroz nekakav, znači možemo osigurati nekakve stipendije za daljnje školovanje ako nisu baš najbolji od najboljih. Evo, ne znam koliko puno je djece već otišlo na američke koleđe, znači nakon toga što su bili solidni tenisači u Hrvatskoj, pa dobiju nekakvu stipendiju i dalje se mogu nastaviti školovati. Što se tiče nas, evo, ja se mogu pohvaliti da naši natjecatelji imamo nekakav kontinuitet gdje već, mislim, 5 godina za redom imamo uvijek prvaka na turnirima Zagrebačkog teniskog saveza do 10 godina. Znači, uvijek netko osvoji turnir. Također, evo, moram spomenuti našu zlatnu koku, ne znam kako bi drugačije rekao, Ivan Dumbović, koji je, znači, bio je apsolutni prvak do 10 godina u Zagrebu, nakon toga i do 12, višestruki državni prvak. Bio je sad nedavno i u All England klubu na turniru, znači nekakve kvalifikacije za juniorski Wimbledon, ajmo reći. I to je, evo, jedan doživljaj koji djeca mogu kroz ova natjecanja iskusiti. Htio bih samo reći još o tenisu, znači da je to sport koji najbolje razvija dijete, da ono postane samostalno u svakom pogledu, jer na terenu si sam sa sobom i niko drugi ti ne može pomoći kad si na pravom turnirskom meču. Znači, nema utjecaja trenera, nema time-outa, nema ničega. Sam si sa sobom, sam sa sobom moraš sve organizirati, kako ćeš igrati, koliko jako ćeš igrati i kako ćeš ti sam pobijediti protivnika. Mara i Dakota su prenijele poruku za svu djecu koja su na ljetnom odmoru. Volimo tenis i svu djecu pozivamo da dođu na ovaj klub. Thank you.